početi, ja sam shvatila da je tema malo šira od informative IMS, onda smo mogli to tako nazvati. Mislim da je tema i šira i važnija i da Hrvatsku radioteleviziju treba staviti u kontekst cjelovite medijske scene u Republici Hrvatskoj i važne uloge koju Hrvatska radiotelevizija, kao i svaki javni radiotelevizijski servis, ima pogotovo u našoj europskoj tradiciji. Ja ću krenuti od toga da ću utvrditi da bez obzira na brojne probleme koje HRT ima, koji se odnose i na financiranje i na potrebu brže prilagodbe suvremenom medijskom okružju, mislim da Hrvatska radiotelevizija izrazito iznimno dobro ispunjava svoju javnu funkciju onako kako je definirana zakonom i ugovorom, da je u usporedbi sa sličnim medijskim javnim radiotelevizijskim servisima, odnosno javnim medijima, s obzirom da sve važnu ulogu ima i nevinara i segment, dakle oni koji se tiče usluga na zahtjev, da ima i relativno visok doseg i relativno visoku gledanost, odnosno udio gledanosti i slušanosti na hrvatskoj medijskoj sceni i da s tim podacima možemo reći da zapravo građani daju povjerenje Matića, vrlo uspješno ispunjava svoju ulogu. Što se tiče tijela nadzora i regulatornih tijela, uobičajena je praksa koja je slučaj s izborom članova vijeća za elektroničke medije, da se nađe neki mehanizam kojim će se vrednovati potencijalnim kandidatima, međutim uvijek netko mora izabrati, ne mogu se birati kao što se bilo u mikroorganizmu političke institucije na nekim javnim izborima, dakle tu je odabir ili će to raditi vlada ili će to raditi Sabor. U Hrvatskoj smo se odlučili da to radi Sabor jer Sabor ipak reprezentira po malo širi prorodnijom. O tome izdavljam ću da se nalaze i neki drugi mehanizmi na način izbora. Hvala lijepa i pozdrav svima. Za početak, ako mi dozvolite, mogu samo reći jednu stvar vezanu uz opće percepciju Hrvatske radiotelevizije u javnosti i njezine pozicije. Naravno, mi smo javni medijski servis koji financira i plaća javnost i kao takav podložni smo vići i višim i jačim kritikama gledatelja društva i općenito stakeholdera u medijskom svijetu u Hrvatskoj. Međutim, vjerujem da će se i oni najžešći kritičari HRT-a složiti činjenicom da mi ipak i dalje jesmo meni odskače kvalitetom u kvantiteti, da ne govorim koliko stvari produciramo i emitiramo putem raznih platformi i da tu kvalitetu usprkos svim poteškoćama vezanim i uz financiranje i uz promjenu općenito medijskog pejzaža na dobroj mjeri uspijevamo osigurati i isporučiti kvalitetnu javnu uslugu za hrvatske građane. Činjenica je da u zadnjih 2 godine uspjeli smo uz velike napore ja vjerujem povećati kvalitetu isporuku i u televizijskom programu i u suradnji sa nezavisnim producentima i vlastitom produkcijom i općenito sadržajima koji možda na prvu ruku su bili osuđeni ili je bilo upitno da li će ostvariti svoju javnu vrijednost u smislu dosega odigravali neke emisije tipa koje obrađuju neke teme koje nužno nisu bile dovoljno ili imalo komercijalni uspjeh da su dosegli do temu kraja javnosti i time isporučiti svoju javnu izgledu. Što je tajna svih istih
tom društvu sve je dopušteno ako je izraženo na pristojan i konstruktivan način. Mi bi većinu naših komunikacijskih poremećaja i društvenih poremećaja izbjegli samo kako bi prihvatili finski način ponašanja, a to je konstruktivni pristup i pristojanost. To je osnovni njihovog uspjeha, onda kad bi imali taj jedan konstruktivni pristup i riješili se ovog našeg endemskog cinizma, prijava od hranjivje sa svim onim populističkim pojavama koje još uvijek nekako njih je glavno da odlučilo, ali smo dobili toga da bi imali taj jedan konstruktivni pristup prema svemu, da bi konstruktivno išli.